Leonard Pietraj, najveći hrvatski boksački stručnjak, rođen je 1965. godine u Zagrebu. Njegov put prema uspjehu započeo je 1992. godine, kad je osnovao boksački klub Leonardo. Sam je uredio i opremio boksačku dvoranu, koja je bila smještena u podrumu njegove kuće u zagrebačkom naselju Dubrava. Ova dvorana, proizašla iz Leove strastvene vizije, ubrzo je postala nezaobilazno mjesto okupljanja boksačkih entuzijasta. Gotovo da nema uspješnog hrvatskog borca koji nije stasao ili barem dio svoje karijere proveo trenirajući pod paskom Leonarda Pietraja u boksačkom klubu Leonardu. Filip Hrgović, Mirko Filipović, Alen Babić, Mario Preskar, Hrvoje Sep, Dino Mansur, Branko Cikatić, Željko Mavrović, Branko Šobot, Stjepan Božić i Filip Palić neki su od istaknutijih boraca koji su u jednom trenutku svoje karijere bili trenirani od strane ovog legendarnog boksačkog stručnjaka. Leonard Pietraj bavi se sportom već više od 40 godina. Prvo kao natjecatelj u taekwondou i kickboksingu, a posljednjih 30 godina kao boksački trener u svom boksačkom klubu Leonardo. Trenirajući taekwondo od 9. godine, Leonard Pietraj je svoj put započeo kao početnik i dostigao je naslov prvaka Hrvatske i Jugoslavije, te se kvalificirao za nacionalnu reprezentaciju. Na svjetskom prvenstvu u Glasgowu 1984. godine osvojio je pojedinačnu brončanu medalju uz osvajanje srebra u momčadskoj konkurenciji. Godinu dana kasnije, na europskom prvenstvu u Budimpešti, ponovno je osvojio pojedinačnu broncu te postao europski prvak u momčadskom natjecanju. Nakon 15 godina natjecateljske karijere u taekwondou, Leonard Pietraj posvetio se kickboksingu. Postao je amaterski i profesionalni prvak Jugoslavije u ovoj borilačkoj disciplini prije nego što je odlučio isprobati se i u boksu. Razvijajući ljubav prema tom sportu, brzo je prešao u ulogu trenera. Prvi značajan uspjeh Leonarda Pietraja kao trenera dogodio se već 1994. godine, kada su na prvenstvu Hrvatske dvojica njegovih boksača Alen Bodor i Branko Šobot osvojila naslove nacionalnih seniorskih prvaka, pri čemu je Šobot dodatno proglašen najboljim boksačem turnira. Sljedeće godine iz Pietrajeve boksačke radionice proizašla su još dvojica novih hrvatskih prvaka, čime su postavljeni temelji tradicije uspjeha koja nije prekinuta do danas. Pod mentorstvom Leonarda Pietraja su stasala trojica najboljih aktivnih profesionalnih hrvatskih boksača, Filip Hrgović, Alen Babić i Hrvoje Sep. Hrgović je 2010. godine zadivio svijet, postigavši nezapamćeni uspjeh u hrvatskom boksu, osvojivši naslov svjetskog juniorskog prvaka u super teškoj kategoriji. Godinu prije njega još jedan izdanak boksačkog kluba Leonardo, Dino Mansur, osvojio je europski juniorski naslov u istoj kategoriji. Tragom uspjeha Hrgović i Sep nastavili su i u seniorskoj konkurenciji. Pod Pietrajevim vodstvom Filip se 3 put, a Hrvoje jednom probio među 8 najboljih boksača svijeta. Hrvatski šampioni su također na europskom prvenstvu u bugarskom gradu Samokovudvije 2015. godine osvojili medalje. Sep je osvojio broncu, dok je Hrgović fantastičnom pobjedničkom serijom osvojio povijesnu zlatnu medalju, postavši prvi i jedini Hrvat nakon legendarnog Mate Parlova, kojem je to pošlo za rukom. Naša dva boksačka bisera su također 3 put osvajala pojedinačne i momčadske titule u elitnom međunarodnom natjecanju svjetskoj boksačkoj seriji VSB-u. Kruna njegovog 30-godišnjeg rada u boksu dogodila se na Olimpijskim igrama u kolovozu 2016. godine u Rio de Janeiru. Ne samo da su prvi put u povijesti hrvatskog boksa na olimpijskom turniru dvojica predstavnika istog kluba boksala, već je 24-godišnji superteškaš Filip Hrgović osvojio povijesnu brončanu medalju. Prvi put od 1988. godine hrvatski boksač se našao na olimpijskom postolju, a to je postignuto upravo pod vodstvom izbornika Pietraja.
Ubrzo, nakon osvajanja olimpijske medalje, hrvatski teškaš Filip Hrgović odlučio se razići s Pietrajem nakon 11 godina suradnje. Očito, Hrgović nije smatrao da ima mjesta u njegovom timu za čovjeka koji mu je pomogao svojim znanjem da postane juniorski prvak svijeta i Europe, te osvajač olimpijske medalje. Kasnije, o ovoj temi razlaska, Leo Pietraj je izjavio: najveće umjeće leži na području taktike, psihologije i filozofije boksa. Fizički se može svatko spremiti, ali mentalno je teže. Godinama radim s boksačima besplatno i jednog dana, ako postignu uspjeh, onda mi daju postotak. Očito je to veliki udarac za boksače s balkanskim mentalitetom, pa gledaju kako me izbaciti iz kombinacije. Zanimljivo je da mu se kasnije ista stvar dogodila i s Alenom Babićem, koji ga je napustio nakon 7 godina uspješne suradnje i to samo mjesec dana prije napada na Bridger titulu. U toj borbi Babića je u prvoj rundi nokautirao poljski boksač Lukas Rozanski. Nakon poraza, Alen Babić priznao je da se kaje što je napustio dugogodišnjeg trenera Leonarda Pietraja. Kasnije Babić se pokušao vratiti u boksački klub Leonardo, no Pietraj je demonstrirao svoju dosljednost i snagu pridržavajući se svog životnog principa. Kada jednom odeš iz njegovog kluba, nema povratka. Trenutno Leo, nakon trzavica s bivšim boksačima, surađuje s Markom Milunom i priprema ga za profesionalni boks. Nadamo se da ni Milun neće ponoviti istu grešku kao drugi boksači, napuštajući Lea u trenucima kada osjete da bi mogli ostvariti veće financijske dobiti izvan boksa.